Sve ljudi opet u Brawl Starsu, kao što vidite po samom naslovu i samom thumbnailu videa. Danas otvaram cijeli Brawl Pass. A kad mislim cijeli, onda stvarno mislim cijeli, znači kupljeni dio, free to play dio. I, znači Brawl Pass Plus, naravno da neko ne mislio da sam jeftini kupio. Brawl Pass Plus je u pitanju. Pokupio sam samo ove prve nagrade, napome zapravo zašto. Ali sad eto, to je to već bio pokupio kada je počela sezona, a onda sam odlučio. Zašto ja nemam da video, jer će biti vama zabavno glad, jer će me bit zabavno otvarati, jer ću otvoriti cijeli Brawl Pass. Ali, mala kvaka je to što ja još nisam riješio cijeli Brawl Pass. E, ima tu koliko, 3, 4, 5 tirova i ja imam e, jako, jako puno questova. E, za riješiti. Tako da vidite gdje ovaj video već vodi. Već vidite gdje ovaj video e, vodi. Danas ćemo rešavati questove i onda ćemo otvoriti cijeli Brawl Pass. Ali, također, jedan 16.500 blinga. Ja sam doslovno prošli tjedan e, e, snimio video kako kupujem skinove gdje trošim 25.000 blinga. Možete ga pogledati, imate link u opisu ovog videa. U svakom slučaju, e, ima toliko novih skinova i plus mi je u shopu, ali ne ovdje, nego na supercell.store online shopu od Supercella, mi je došlo 23.000 blinga. I ja ću to kupiti. Tako da ću ja, ljudi moji, imati 40.000 blinga e, jako, jako uskoro i bit će opet video. Valjda će skupiti još 10.000 pa ću imati 50.000 blinga za video, nemam pojma što je sljedeće. U svakom slučaju, morate mi napisati da li da u videu kupujem ove skinove, ima ih jako puno. Da li da kupuje neke druge skinove, jer isto ima jako puno skinova koji mi naravno fale i ovaj shop toko laguje, ne mogu se uče snalaziti u njemu. Uglavnom ti ja se otiču u katalog i kažem, ima, znači fali mi malo manje od pola skinova u ovome e, katalogu. Ima dosta skinova, e, Mythic logično ne možemo kupovati, Legendary isto ne možemo kupovati sa blingom, tako da, kažem, imat ću 50.000 blinga. Vjerojatno za video, neću još imat, ali, znači to je 10, otprilike 10 skinova, ovdje ću vam samo malo prolistat koji skinove, skinove mi fale, pa mi obavezno u komentarima morate napisati koje od ovih skinova da kupim. Naravno neke super air koje imate, e, ako znate da su dobri, to bi isto bilo e, korisno, tako da eto, dosta sam dužio. E, dosta sam dužio, ljudi moji, mi smo u masteru na 9255, a jedan od questova da pobjedim u ranktu, tako da, idemo malo igrat rankt, idemo malo igrat rankt sa randojima na, rećemo, visokom ilou, 9200 nije baš visoko, ali, Više nego većina vas, <laughs> više nego većina nas, šalim se malo, e, mislim, ne šalim se, ali kao, ali kao, tako da idemo odigrati, jedan ring. Mapa će nam biti Kaboom uh, Canyon, ako bi to moga pokazat. Da, uh, Kaboom Canyon sa super bašim modifierom. Iskreno, nema pojma koliko to utječe e, na pikove, svakako ćemo Manđela banat. Iskreno, mislim da imamo e, jako, jako lošu kompoziciju. E, naspram na oni imaju Charlie, imaju Colette, mi imamo Melody, tojest mene na Melody. Tako da, pojma zašto to netko nije e, pikao, mi, mi smo imali first pick, naš timet nije pika Melody, onda oni nisu pikali Melody. Izgleda da su ljudi malo zaborali, ali vjerujte mi, Melody je, ja mislim, onako jedan od brolera u igrici trenutno. E, pogotovo na heistu. Sad ću vam i demonstrirati zašto. Ako uspijem. Ako naravno uspijem se probit, ali cilj je, logično sam se, probite do sefa. <laughs> Skupite super što prije, probite se do sefa i to bi trebalo biti, e, to imamo shield gadget, imamo speed e, star power. Tako da to ne bi trebalo, opa, ok, ovdje za sad dođamo, nice to smo uspjeli izdođat, imamo melodije koje nam se vrte i to je to, Ubila, uh, ubio je kol, kol tovu kako se kaže. Uh, mi, ne mi se ne možemo kroz vodu, evo iskreno nisam igrat toliko puno melodi, ali znam da je jaka. E, sve sam stvar što je, njima su svi u defenzivi, tako da tu nismo baš najjači, trebamo, treba nam malo, trajamo malo prostora, realno. A, ok, sad me malo, sad je malo ovako let pogađa, a meni treba malo prostora, samo malo, tipa ovako nešto, eto, E sad je to to, iskaktirat ćemo uh, gadget, napravit ćemo hrpetinu, hrpetinu damage a još jedan put ćemo se dešati. jer mi svakako deš nestaje kad umrem i pogledajte vi moji ljudi, oni već imaju 17% uh, na sefu u doslovno jednom pušu, to vam je melodi, naravno i moji teammatei su napravili puno demeđa. Ali e, napravili smo e, dosta, dosta posla. E sad, e, ja ću samo gadget aktivirat i idemo samo ovako. I imam melodiju aktivnu, <laughs> ali sam se tamo pozicionira. Ok, <laughs> Uzum, ubio sam ipak ovaj Ali sam se tamo pozicionira da melodije ne hitaju se. Ali nema veze. Bila je poprilično lagana prva, e, prva runda. Tako da eto, ako vam traje neki pikovi, nešto, evo možete igrati melodiju. Colt nije toliko loš, boj je katastrofalan piko ovdje, Uh, ali eto, igramo proti leđendari igrača. tako da mislim trebao bi biti lagan meč, ipak smo mi master. A ne znam, zapravo nisam ni skušao koji su rank moji teammatei. E sad, ovaj Crow, dobro našli smo ga, imamo tri melodije. Fali nam još... Ok, Colt, ljudi moji, uopće nije loš. Moram priznati da uopće nije loš, mi ćemo ovdje samo pokupiti naše melodije. Da možemo biti što lakši, eto. I sad mi imamo... Sada mi imamo svu kontrolu koja nam e, treba. Dobre, dobili smo kill. E, dobili smo kill, radimo damage koliko stignemo. Ja ću se samo povući. Zapravo, ja ću se povuć malo povući, neću, neću odmah umrijeti. Ali napravio sam dosta damage. Napravio sam 35% damage e, sam na Sefu, što uopće nije loše. Mislim, nismo me predugo ni pustili na slobodu. E, ali ja uopće mogu ovdje proći ili će me Crow zaustaviti? U iskreno. nisam siguran, ali ja imam melodije. Ok, ja ljudi moji imam melodije. Što uopće nije loše, moram ih samo, moram samo hitat, koliko stignem. Mi ćemo sad samo ovdje e, aktivirat naš gadget i napraviti ćemo... <laughs> hoćemo finishat seff, nećemo finishat seff! Pa ja sam sam ovaj sef e, spustio na 4%, doslovno ne znam je od mojih teammatea hita. Evo ga, kolte je finishao. <clears throat> A sad ste vidjeli zašto je Melody toliko jaka, znači... <laughs> sam sam spustio ovaj sef. E, dobio sam like od svojih teammatea, hvala, hvala. E, cijenim to. <clears throat> dobili smo čak plus 82, što nije toliko, što nije toliko loše. E, imamo star, okej, okay, imamo start, ovi <laughs> bi bit će legendari. Imamo start, fali mi jedan hyper charge, mislim da mi fali za Jacky i imam sve hyper charge u igrici, tako da za 3, 2, 1, nemoj biti nešto loše, please. <sighs> nemoj biti nešto loše i daj mi 1000, Aha, okej, okay, imam i ja, I daj mi 1000 coinsa. Aj, bar aj bu, dobro. Najbiče će, će super. Red. I dobija sam kredite i ljudi moji, jedna zanimljiva stvar, također imam sve mutacije, tako da eto, 40 od 40, ne znam šta će mi sve mutacije, nisam ih odigrao pola, doslovno se igra samo od Rikošeta i od rufsa, ali nema veze. U svakom slučaju, ajmo otvoriti malo nagrada, ajmo se malo počastiti nakon onako dobrog ranked gejma, krećemo s ovim pinovima i mislim da bi zapravo trebao pokupčeno najmanje zanimljivo. A to su nam naravno E, krediti i ovi e, pinovi kredite kupim zato što ću svakako novog brulera kupit pravim parama. Čisto eto, tako da <laughs> to je to. E, bling ne mogu nažalost kupiti jer imam e, duplo više blinga nego što, što je nekom granicom određeno. E, <laughs> tako da nemam pojma. E, malo sam, malo sam postao pay malo još postaje zabrinjavajuće koliko para troši na Brawl Stars, ali zato stavite like i se na kanal ako želite još ovakvog kontenta, jer da nema vas ja ovakve stvari ne bi radio u konačnici, trošio tipa 50.000 blinga u sljedećem videu ili nekom od sljedećih videa, ne kažem da će sljedeći video biti top, ali uglavnom 1000 kredita, daj mi te slatke, slatke kredite, ajde, to je to, Mal, kažem malo baga igrica, nemam pojma, ne znam to je samo do mene ili vama isto, E, Gledam, na 5900 smo blinga, to je, ne blinga, nego kredita. Ajmo dalje, Tram još, oću još tih kredita, oću još tih kredita. Daj mi to, 200, ovdje imamo još 200. E, je li ima još negdje? Mislim da nema. Ok, sljedeće tek tamo. Tako da, ok, pokupili smo kredite i dokle smo došli sa Martijan Femom, došli smo na 14,5. Fali mi otprilike malo manje od 1000 tako je. Fali mi malo manje od 1000 i pol do, do Saturnian Fame i onda je ovaj Solar, ja mislim da znači se ovo zadnje, predzadnje, ja mi da je to predzadnje, zove znači Solar Fame 3. Tako da, put još dalek, još je dalek put, trajaće još puno Battle Passova da bi ja to riješio. Usput mi je bio i quest sa Melody, tako da eto, fora stvar što smo pobjedili. Trtno smo na 9337. Tako da, amo vidjeti možemo li još koji već pobijediti hoćemo li dobre teammate. Imali smo neloše teammate, iako sam na najdrugi game ja stvarno iskerijao. Tako da last stop bez modifiera, o, je jednako fora mapa, može se dosta toga igrati, imamo prvi pik. Ok, ovo su na kompozicije, iskreno nisam siguran sad ko ima bolju kompoziciju, možda nima i nešto bolju kompoziciju, ali imamo Charlie, imamo Meg, imamo Byrona koji to sve može healat. Tako da ne trebalo biti toliko loše, isto je Byron ljudi, ja, ja mislim jedan od boljih brolera trenutno igrice, ako niste znali bar ovdje na visokom ranku, tako da ono upgradeajte uh, Byrona ako ga imate. U svakom slučaju, Idemo vidjet, e, možemo li pobijediti ovaj meč, idemo protiv dva mastera, tako da ako uspijem pobijediti ovaj meč, <kuh> možda dođem do 9.500, po jedna što će ne biti loše, ja ću naravno kao Meg e, igrati midlane i to jest sredinu, ali me malo počelo odmah pogađati na početku, što i nije baš, e, nisam se baš pokazao moram priznat, nisam se baš pokazao i samo kad bi uspjela umrijeti ova Sandy e, nije umrla, tako da, sad imamo male probleme sa Sandy. Realno imamo male probleme sa Sandy. Ona se negdje tu kempa. Znači, stop, da, evo ga, tu se kempa. E, e sad, ona ima, da, ono čega, čega, zašto je jako dobra Sandy također. Znači, oni su pikali jedno od boljih brolera. Imaju, uh, kao kaže, imaju Sandy, imaju Spike-a. Piper isto nije loša, iako, vidjet ćemo sad, dovoljna nam je, dovoljna nam je jedan dobar uh, Charlie Super. Uh, na tipa, ne znam koga, ali na nekoga, okej. <laughs> okej, <Okay. laughs> okay, ili ne, ili ne, pa ga je Charlie s... Charlie je dobila metke lagane od naše Piper. I svi su džemovi zapravo na spajku. To nije toliko loše, pretpostavljam. To nije toliko loše i samo da me... A da me Byron malo hila. Hvala Byron. Hvala Byron. To je to. Imamo... Imamo super mana se sad super... Uh, dobre, sad sam se tamo na vrijeme super. I ova Piper, ljudi moji... Ja mislim da ova Piper nije fullala niti jedan basic. Uh, da idemo sad. Sendy, ok, mislim da je ovdje uh, svakako gotovo. Sendy je bila dobar pik. Sandy je bila, moram priznati, uh, dobar pik, a dobili smo, uh, dobili smo re restart countdowna, ali ništa od toga. Pada nam Byron 14 sekundi do kraja, tako da. Uh, malo smo pali. Malo smo nažalost uh, pali piper nas je i snajpala. Tako da. vidjet ćemo možda će drugi game biti bolji. Tako da, drugi game, e, ne, ne baš najbolje, nismo se baš proslali iskreno u prvom gameu. E, iskreno ne znam baš je kri, e, zato što smo izgubili, nisam baš sad pratio leinove, ali e, u svakom slučaju Piper, a, Piper gazi, e, u svakom slučaju Piper gazi, to je ono najbitnije. I sad me ovdje gadgetala i imamo, okay, imamo mali problem sa Sandy, rano. Nema baš ko držati Sandy, stvarno nema ko držati Sandy Charlie, ne može, možda bi ja trebao držat Sandy, ali nisam 100% siguran. Moramo dođat, moramo dođat ball. ne možemo ništa, mi ovdje dođat imamo 400 KP, a moramo se poući, Bajro ne hilaj me. <laughs> Byrone, <pomozi. laughs> Byron ne pomozi! A ljudima, mislim da Byron nije ispalio basic u mene. Ispalio je možda koji put, ali stvarno nije previše. Evo ga, evo ga, evo ga, napokon malo hila od mog brata Byrona. Iako je to sad već uh, malo prekasno s obzirom koja, koja je minuta gema Sandy ima super, dobro se provodimo, jako nam je zabavno trenutno. Tu se negdje neko nalazi, garant. Uh, evo ga, Spike, Br ok, Byron ništa. Ne, ništa Byron od toga, dobio ja sam kill. Ali, uh, ok, dobili smo kill, ali ne znam li to dovoljno, falim jedan gem. Falim jedan, ok, falim taj jedan i taj jedan se točno tu nalazi. Spona sam na njihovoj strani, sad su imali malo sreće, a mi nemamo sreće, tako da... Uh, pa ne znam baš koliko ima smisla da stisnemo tu Piper, ali moramo stisniti ovu Sandy. Ajde, imamo, ok, imamo countdown, imamo restart countdowna, to nije toliko loše. Imamo i to, bravo, ok, trebamo uzeti dva džema. Imam dva džema, imam... A neke, ne, ne, ne mogu nikako, ne mogu nikako preživjeti. Mora sam uzeti, uzet sam najmanje što sam moga uzet sam najmanje što sam moga to su bila dva džema, ono što sam mora uzeti, a sad, hoćemo li imati taj restart, čisto sumljan, ima Byron kill, okej, okay. ajmo se onda malo šilat, ajmo se onda malo šilat, možda još to nije toliko gotovo, možda to još nije toliko gotovo, dobro, dobio je kill Byron, treba nam još jedan restart, nama treba, ljudi moji, još jedan restart, imamo još jedan restart, tako da chill. Tako da, chill, nije, nije to toliko loše. <laughs> e, loše je zato što nam je umro teammate. Da nam nije umro teammate, to bi sad možda bilo drugačija stvar. E, imam li ja tu išta? Ne, nemam ništa. Ok, nemam ništa. Nemam ništa tu, Spike. Da nam možda nije umrla Charlie. Da nam možda Charlie realno nije umrla, možda bi imali nekakav restart. Ovako, ništa neće biti od toga. Tako da, izgubili smo Charlie. <laughs> Charlie je bila petrinja. Mislim da imamo naše krivca. Ok, nemam pojma koliko je dugo prošlo, znači ljudi klestove, rešen, ja moje ove questove rješavam mislim zadnjih pola sata, jer je imam questove samo pobjedi, pobjedi, pobjedi. Tada sa vama skratim ovo je zadnji meč koji igran. na Rank 2, trenutno je 1-1, tako da odlučujući knockout game. I imamo dobru kompoziciju, naš Sprout malo nije baš najbolje igrao na početku, sad je malo skužio od prilike kako treba igrati. E, ja sam imao bolestan game, igrao sam baš ovu mapu sa istim modifierom, odnosno klasik i odlično sam odigrao Sprout, ja sam 123 ja 12-3, tako da e, spraut je ovdje jako dobar pik, ali ga nemojte prvoga pikati, zato što ćete imat probleme. U svakom slučaju, ovdje... johohoho, broke, evo ga, odja put moji sad dobro igraju. Dobro igraju, a dok nisam snimao, <laughs> bili su katastrofa, ispada da lažem. Ali dobro, evo ga, u svakom slučaju pobjedit ćemo, izgleda ovaj game. I samo da skupim super, to je to. Uf, malo mi fali do super, ali nema veze. E, kažem, fali mi do Sonja Unringed Twin, e, koji sam već dobio e, da riješim e, sve krestove, da otključam cijeli Battle Pass. Tako da to smo sada riješili, e, ali bi bilo poželjno da pobijedimo ovaj meč, ukoliko je to moguće. Idemo samo healat našeg Sprouta, koliko tu možemo. Ali se također moramo, moramo se paziti. Ovo Charlie, evo ga, taj Sprout. E, Sprout je, ljudi moji, a, a, samo last pick. Samo last pick, ako nemaju counter na Sprouta će biti. E, savršen, savršen. E sad, e, Charlie ima super, ja je ne smijem baš pulat, e, ne smije ne baš pulat, ali da je mrtva nani, pa zašto ne? E, zašto ne, realno dobit ćemo kill i <laughs> evo nam je pobjeda tu. Tako da uspjeli smo dva jedan. bio je jako napet game, evo ga čak sam dobio i star playera, e, tako da sve sam napravio svoj, za svoj tim plus 147, znači da su ovi momci protiv kojih smo igrali bili e, relativno visoko, tako ili nisu, nemam pojma iskreno. U svakom slučaju nije ni bitno. Mi smo napravili ono što smo, e, što smo htjeli u ovaj video, a to je da smo riješili cijeli Brawl Pass. Tako da ako sad odemo ovdje do kraja, da, imamo, e, imamo sve. Imamo sve za otvoriti. E, trenutno imam koliko? 18, amreć coinsa i 4 power pointsa, Tako da, ajmo vidjeti koliko će mi cijeli brawl pas dat coinsa i power pointsa. E, iako je to minus 500 koji smo već otlučali. <coughs> tako da, mislim da bi mogli krenuti sa otvaranjem. Star dropom ćemo ostati za kraj. Tako da, mogli bi kažem, krenuti, krenuti sa coinsima. Ovdje ćemo dobiti 2,5 I ovdje još hiljadu tako da, 3500 coinsa smo tu dobili. Imamo nešto malo slatkih džemova, 30 džemova ovdje. Mislim da u cijelom Brawl Passu dobijem 150, ako se ne varam. To ćemo sad provjeriti. Onda imamo par pojnice koji će isto previše doći jer fali mi trenutno svega. Sve, sve mi fali, apsolutno sve, ali sam zato jako blizu da maksam na count. Ode sam propustio neki pin nekim čudom. E, još 2000 coinsa, E, još 2000 coinsa, tek smo na 17. tiru, neke pinove, izgleda nisam, nevam pojma kako skužio, ali općenito to ja ne skužim neke stvari u videima, <laughs> tako da ništa čudno, čudno nije. 550 džemova, nice, imamo još 2000 e, džemova, to je dobro, blink smo rekli da ne možemo kupiti, tako da opet kažem, napišite mi nešto u komentarima koje skinove točno da kupim, e, jer e, trebam neke skinove kupiti, Treba negdje troši bling, imat ću 50.000 blinga i šta ću onda, <laughs> onda nemam di s njima. E, još džemova, okej, okay. I neki ste mi se rugali što kažem džemovi, a ne gemovi, na engleskom se kaže gems, a ne gems, zato ja govorim džemovi jer je pravilnije džemovi nego gemovi, al. svako ne govori kako želi, u svakom slučaju da ima dosta pinova koja nisam pokupio, ali nema veze, 2000 coinsa, šta još imamo, imamo još džemova ili ti ga gemova, ne znam kako, ka, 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 kaže, rugali ste mi se, ne znam zašto ste me toliko, toliko ste me napali, <laughs> ni kriv, ni dužan, ali dobro, još 2000 coinsa, e, još pinova, imamo još, evo sad ćemo reći, gemova, da zadovoljimo e, sve strane, evo ga, još 30 gemova, I još imamo ovdje e, coinsa, imamo player ikonu, e, Player vjerojatno niko neće koristiti Još coinsa, ok, 1000 i po coinsa e, Krediti, e, imamo ovaj tick skin Imamo još 100 kredita Uh, još coinsa, nećemo još klejmat tik skin, imamo još 100, još 200 kredita, ok, došli smo na koliko kredita, 7100 ja mislim otprilike, imamo legendary star drop, imamo skinove za uzet, imamo još puno puno star dropova, tako da vrijeme je da uzemo ove skinove za tika, tik je realno jako loš broler trenutno. Tako da, teško da ću koristiti skinove jer kažem, Tix apsolutno nigdje ne igra u rentu. baš je katastrofa broler. Ali, skin ko skin je jako fora, tako da nemam pojma koja ću od ove tri variacije iskreno ni koristit, meka Tik, nemam pojma. Ne znam zapravo ni kad sam zadnji put igrao Tika, imam ovaj kraba, ova King Crab Tik, koji je sad najbolji, nemam pojma, je vjerojatno ovaj mekatik kako god da se zove, nešto pokušati nije izgovarati, tako da eto, to ćemo koristiti kad se bude koristilo. I imamo Gojira, e, ne znam kako se to zove i šta točno znači, vjerojatno vezano za ovu sezonu neki title, nemam ako znate šta znači to recite mi. E, player title, ovdje ih lagano skupljamo iz ovih battle passa, i dalje vam samo za spajka, moram masterati nekog realno... Neko, kako se kaže, brolera, ali, ajmo mi sad ono najsočnije, najzabavnije uh, za kraj, a to su nam star dropovi. Već smo imali jedan legendari star dropa na početku videa, tada to nije bilo loše, a sad imamo još jedan zagarantirani. Ali meni, kao što sam vam rekao, fali mi... Opa, evo ga epic, ok. Uh, fali mi jedan <coughs> hyper da imam sve hyper uh, i to je za Jackie. I kad bi sad to dobio, to bi bilo fenomenalno, jer bi bilo full, full korisno, jer onda mogu štetiti 5000 coinsa i potrošiti ih negdje drugdje. Ne bi morao kupiti Jackie Star Power, odnosno Uh, hyper Charge, uh, da vidimo, St Super Air ovdje, Star Drop, imamo ih, imamo ih dosta zapravo, evo ga, Epic, iz Epic možemo dobiti skin, tako da, Epic je uvijek, Epic je uvijek uzbudljivo dobiti, op, 3, oh. <laughs> <Tri. laughs> evo ga, imamo 3 Legendary Star Dropa, minimalno tri Legendary Star Dropa u ovom videu, tako da, još jedan nam je tu spremanje. tako da, molim te Hyper za Jackie za 3, 2, 1, daj mi Hyper Charge i evo ga, evo ga Hyper charge, ljudi. Zadnji hyper koji mi je falio nam je tu Upravo za Jackie Tako da e, ok, idem odmah zapravo maksa Jacky, imam 37 tisuća coinsa, okej, ok, e, odlično, znači jako sam blizu maksa, e, samo gdje mi je, e, dajte mi sekundu da nađem Jacky, Jacky je super rare broler. i evo ona je već, ok, već je na levelu 11, nisam ni trebao upgradeat, mislio sam da je treba na upgradeat, ali da sam to već napravio, Dakle, ako odem ovdje samo na power level, dim je power level, pogledajte ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači 10 puta 4, 40 hyper charge-ova imam. Ako sam dobro prebrao, valjda sam dobro prebrao 10. Kada 40 hyper charge-ova e, imam. Možda se krivo prebra, nije ni bitno. Uglavnom, pogledajte vi ljudi moj, moj account u ovom trenutku. Fali mi 1, 2, 3, 4, 5... Uh, 17 brolera mi fali za max uh, level. Što je otprilike, ja 50.000 tisuća coinsa da mi fali. A ja imam 37.000, tako da 13.000 tisuća coinsa, ja mislim, sve što me dijeli od totalno maksanog akaunta. Zato sam je napravio free to play serijal. Pogledajte zadnji video free to play uh, na kanalu. Tako da to ćemo, uh, ćemo vjerojatno biti moj sljedeći akaunt na kojem ću igrati. Jer kad maksan ovaj akaunt, onda stvarno nemam više šta raditi. Uh, osim igrat ranked i tako to. Ali idemo na naš, naše star dropove do kraja jer ostao nam je još jedan legendary star drop. A ja iskreno nemam pojma šta čas i šta mogu više dobiti iz tog legendary star dropa. Apsolutno ni, ništa korisno. Eventualno neke star power, ali sve korisne star powera već imam. I gadgete. Jedino neki skin. Jedino neki dobar skin da mi uleti. E, epic star drop im neki skin. Ok. E, kažem, skinovi su sad jedino uzbuđenje koje imam. Jer eto, stvarno sam Uložio sam malo para, mislim čak i nisam previše para uložio Brawl Stars, e, s obzirom da mi je mak account maksan, dosta je onako free to play igrica, onako nije baš pay to win toliko. Za jako malo para možete napraviti jako puno progresa što mi se jako jako sviđa i zato volim trošiti pare na Brawl Stars jer bar osjećam da nešto dobivam u zamjenu za te novce. E, ali u svakom slučaju Nemamo još puno star dropova do kraja. E, imali smo, kaže, već dva legendarija. Hoće li biti treći? Ako bude treći, e onda stvarno imamo najbolje otvaranje ikad. Jer je statistički nemoguće da dobijem četiri e, star četiri legendari star dropa. Ali zato nastavljamo sa rare. Onako, igrica se malo balansira. Nagrali me sa dva legendari star dropa, sad imamo samo rareove. To je za očekivati, ali kaže, <laughs> jako sam sretan što sam dobio hyper charge za Jackie. E, jer stvarno dobar video je bio što se tiče ovih e, svih ovih nagrada. Ok, imamo rare imamo koliko još star dropa, 1, 2, 3, još tri star dropa i onda imamo za, e, zadnji za kraj koji će nam e, biti Legendary. E, koji, evo ga, epic, koji kaže stvarno više ne znam šta bi mogao, šta bi mogao dobiti, tako da legendari star dropa me više skoro ne uzbuđuju. I, i ja stvarno nemam šta dobiti, stvarno nemam šta dobiti, e, evo nam ga, e, predzadnji, kako se kaže, Star drop i mislim da je to to od cijelog ovog battle passa. Nije, evo ga, evo kažem, ja stalno propustim neke stvari i onda mi napišete u videu, e, ali evo ga, sad sam mislim sve, e, sve sam provjerio, tako da, ups, e, krivi botun, e, zadnji hyper, to je zadnji ne hyper charge, zadnji le, e, star drop za ovaj video, bit će nam legendari, ostavite like ako ste gledali do sada, subscribe se na kanal ako želite još ovakvih videa, a mi ljudi moji idemo na la, e, zadnji e, legendari star drop, e, kažem, nam pojma šta želim. Jedino što mogu dobiti je skin, a i 1000 kredita ne bi bilo loše da se penje na fejmu. Tako da za 3, 2, 1 ajmo taj zadnji legendary star dob i evo ga, <laughs> Daj na Leon. To je na Leon. Ovo je skin koji sam tako dugo htio da dobijem. I šteta što je već došao kako se kaže, legendary skin do tada. Jer već imam legendary skin uh, za Leona i to dvije variacije u zelenu i u bijelu. Ali Dajna Leon je skin koji se jako dugo stvarno htio za Leona jer je jako fora. Mogu ga govije kup blingon, ali nisam ga htio ku blingon, htio sam ga dobiti iz star dropa i eto, dobio sam ga iz star dropa. Tako da rekao bih da je uspješno otvaranje, 37.000 coinsa, 10.000 par pointsa. Tako da eto, jako sam blizu maxa accounta, napišite mi ako želite video kada to bude. Ali eto, to je što manje to od ako vam se svidio, kažem još jedanput puta sate like, subscribe se na kanal ako ste novi, a mi smo u sljedećem videu, a do tada, pozdrav!